U ono vrijeme, kad Isus uđe u Kafarnaum, pristupi mu satnik pa ga zamoli: Gospodine, sluga mi leži kod kuće uzet u strašnim mukama. Kaže mu: ja ću doći i izliječiti ga. Odgovori satnik: Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i izliječen će biti sluga moj. Ta i ja, premda sam čovjek pod vlašću, imam pod sobom vojnike, pa reknom jednomu idi i ode, drugomu dođi i dođe, a sluzi svomu učini to i učini. Čuvši to, zadivi se Isus i reče onima koji su išli za njim: zaista kažem vam, ni u koga u Izraelu ne nađoh toliko vjere. A kažem vam, mnogi će s istoka i zapada doći i sjesti za stol s Abrahamom, Izakom i Jakovom u kraljevstvu nebeskom. Draga braćo i sestre, započeli smo naše došašće. Prva nedjelja upalili smo svijeću na svojim adventskim vijencima. Današnja liturgija, današnje evanđelje po Mateju nam govori o vjeri satnika. Evanđelje uvijek skriva dvije poruke. To je ono što nam Isus govori i što nam je rekao u ovom primjeru kada govori i hvali njegovu vjeru. A druga poruka jest upravo ona koja traži poniznost našeg srca. Satnik to ispovijeda i moli Isusa da ozdravi njegovog slugu. Svjestan je da on ima vlast nad svojim slugom, ali on iz ljubavi prema čovjeku, prema svome sluzi, moli oproštenje i traži Gospodina Isusa, koji je liječnik i duše i tijela, da ozdravi njegovog slugu. I mi želimo u ovom adventu došašću moliti i tražiti Krista, liječnika duše i tijela, da ozdravi sve ono što nam priječi doći do njega. Često naš egoizam, naša slabost, grešnost nam to brani. I mi zazovimo i tražimo, kao što je ovaj satnik tražio učitelja, liječnika duše i tijela, da ozdravi sve ono nezdravo u nama i da nam da duh istine, da možemo i mi hoditi putem evanđelja, radosno u novi i bolji svijet.